gospođo predsjednice dobrobit svih naših građana je vjerujem visoko na listi prioriteta svima nama u ovome domu. no iako namjere izvjestiteljice smatram dobrima i plemenitima držim da su predložene mjere potpuno pogrešne. naime daljnje inzistiranje na mjerama koje su dovele do problema ne može biti rješenje nego samo izvor novih problema. besplatno zdravstvo i školstvo za sve zvuči jako lijepo ali treba imati na umu da takvo što jednostavno ne postoji. te usluge imaju svoju cijenu i netko ju mora platiti a taj netko su porezni obveznici. njihovo daljnje opterećenje novim nametima zbog povećanja javne potrošnje vodilo bi isključivo zatvaranju radnih mjesta i bijegu talenata iz europe. nejednakost možemo smanjiti samo ako onima koji su najugroženiji damo priliku da se izdignu svojim znanjem i radom pazeći pritom da ne budu diskriminirani nego zaštićeni vladavinom prava. stavljanje cijelih društvenih slojeva na socijalu samo će povećati nejednakost i što je još važnije produbiti nerazumijevanje i jaz među građanima.